Vježba koju ću raditi je prednji upor na dlanovima. Stisnemo trbušne mišiće, stisnemo stražnicu i takav čvrst položaj držimo do kraja vježbe. Savinemo noge, one su također u širini kukova. Ruke možete držati ili na prsima ili iza glave. Brada je visoko gore, dakle ne spuštamo ju prema prsima. I lagano odvajamo lopatice od podloge. Ruke su pored tijela ili malo ispod stražnice kao dodatna potpora za leđa. Kod ove vježbe je bitno da se leđa ne odvajaju previše od podloge, od početka pa do kraja vježbe. Iduća vježba je takozvani bicikl. Trup je čvrsto na podlozi, ne odižemo ga previše, ruke su iza glave. Dotičemo laktom suprotno koljeno, a druga noga je u potpunosti ispružena.